Posjetili smo najbolji hrvatski ženski košarkaški klub Medveščak na Zagrebačkom velesajmu u popularnoj 25. dvorani gdje treniraju najbolje košarkašice u našoj državi. Klub je ove godine došao do povijesnog rezultata osvojivši uvjerljivo državno prvenstvo i kup Ružice Megla je Rimac, a u regionalnoj ligi drugo mjesto. Uspjeh košarkašica Medveščaka je još veći jer su prvenstvo i kupu bile bez poraza, što je dokaz da se ovom klubu radi kvalitetno i po točno određenom planu i programu. Osim toga, mlađe kategorije kluba također su najuspješnije u Hrvatskoj, što je pokazatelj da se ovom klubu pozornost itekako daje u radu s najmlađima i tako stvara velika i kvalitetna baza mladih igračica. Uprava kluba kvalitetno i s puno entuzijazma i ulaganja prati cijeli pogon te osigurava sve uvjete za stvaranje vrhunske košarkaške ekipe koja to u zadnje vrijeme i dokazuje, a posebno ove sezone kad su postigle povijesni rezultat i postale uvjerljivo naš najbolji ženski košarkaški kolektiv. Jedna od najzaslužnijih osoba za ovakav uzlet je predsjednik kluba koji nam je odgovorio na nekoliko pitanja o klubu. Ženski košarkaški klub Medveščak počeo je svoje uspjehe onoga dana kada smo 93. godine odlučili da odvojimo klub ženski od muškoga. To jest da napravimo svoj žiro račun, ja bih rekao svoju novčanik. Tada smo krenuli sa mlađim uzrastima, govoriti o Medveščaku, a ne govoriti o pokojnome gospodinu Zvonku Berkovcu ne bi bilo u redu, jer je on jedini taj koji je napravio sve ovo što sada imamo. Meni je jako žao što njega nema, makar je doživio prošlu godinu još našu drugu titulu i bio je najsretniji čovjek. On je jedan od ljudi koji je sve ovo napravio uz poslije organizaciju gdje je uključio i mene što se tiče financijske strane, a mogu i zahvaliti i našeme gradonačelniku Milanu Bandiću koji je prihvatio Medveščak u sportski savez financiranja prema kriterijima kao i sve ostale klubove. Pravi procvat kluba je došao kad ste došli ovdje na Velesajam u svoje prostore. Pravi procvat kluba nastao je 93. godine kada smo napravili ovdje ovu sportsku dvoranu koja nije izgledala ovako, počelo se na betonu i djeca generacije, znači 8-2, to je generacija rečemo od Silve, moje starije kćeri, one su trenirale sa rukavicama ovdje na temperaturi ispod nule. Znači trenizi su bili na betonu i rukavicama uz entuzijazam gospodina Berkovca koji je dopeljao Željka Latovića, u stvari njih dva su pokrenuli i napravili ovaj klub u ovome obimu što se tiče struke uz potporu financija mene i grada Zagreba. Stručni rad u klubu je vrlo kvalitetan od škole košarke do seniorske ekipe. Program je točno i stručno određen, a taj sustav je dao odlične rezultate posebno ove godine kroz osvojen veliki broj trofeja. Ženski košarkaški klub je u stvari jedna obitelj. Mi smo primjer svim ostalim klubovima, pa i našoj državi, kako se može sa svojim potencijalima doći do vrha. Znači, prvo je i osnovno raditi sa svojom djecom, gdje počinjemo sa školama košarke, koje vodi gospodin Majstorović. Prosljeđuje cure dalje do Željka Latovića, Željko Latović prema prvome treneru. Znači, ta piramida od najmlađih do najstarije kod nas potpuno razrađena. Kod nas nema obećanja da će se nešto dati, a da se ne da, a to će vam vjerovatno potvrditi i sve igračice i svi ljudi koji rade u ženskom košarkaškom klubu Medveščak. Vaš rad je pokazan kroz rezultate, kao što smo rekli, ali ti rezultati su zaista odlični. Neke selekcije, a također i seniorska ekipa, su prošle kroz svoje natjecanje bez jednog poraza. Kod nas je dosta razrađen rad kluba što se tiče seniorskog sastava, gdje izvrsno radi gospodin Turić, koji mogu biti ponosan na njega zato isto kao i na ove cure, zbog toga što smo mi, ajmo reći, odgojili ili napravili i
još jednog pravog trenera koji bi u muškoj košarci došao u žensku košarku. Znači, klub ne samo da radi i da uspješno odgaja igračice, evo i naša jedna velika zasluga je što gospodin Turić i sad je trener reprezentacije, što on pokazuje svoju vrhunsku kvalitetu i priznati je sada trener ne samo kod nas nego i u Europi. Gospodin Perić je vrlo aktivan u novoosnovanoj udruzi ženskih košarkaških klubova A1 lige. Onoga momenta kada smo mi krenuli u program 93. da napravimo, da odvojimo svoj novčanik od svih drugih novčanika i da trošimo ono što u njemu imamo, onoga momenta je klub krenuo i trebalo je cirka 15 do 20 godina da imamo ove sada vrhunske rezultate. Sada je potez na nama da iniciramo da na nivou Hrvatske, znači na nivou državne, što se tiče ženske košarke, podhitno bi trebalo klubovi da imaju predstavnike u upravnom odboru Košarkaškog saveza Hrvatske, gdje od 15 ljudi u upravnom odboru, 11 njih u stvari nema ni jedne ženske. Što hoću reći da uopšte ženska je košarka u HKS-u kao 13. prase. Ona samo postoji zato da podmiruje svoje obaveze, a sve drugo što bi trebala ona se uključiti u stručni rad i u upravljanje, ona je totalno izbačena. Ukoliko sad ne uspijemo napraviti to da ženska košarka dobije svoj prostor u HKS-u, zajedno sa muškom košarkom, sigurno da će ženska košarka još više potonuti ukoliko se to ne napravi. Sada ženskom košarkom upravljaju ljudi koji nisu uopšte odabrala ženska košarka, nego su odabrala muška i te ljudi uopšte ne kontaktiraju sa nama klubovima iz prve lige. Zbog toga je došlo do ovoga sada revolta da se osnuje udruga prvoligaša, da probamo spasiti žensku košarku i nakon našeg sastanka ja sam veliki optimista gdje je 7 klubova pokazalo veliku volju da ženska košarka u budućnosti iziđe i prema Europi i da imamo igračice puno bolje i da se puno bolje počne raditi. Svoje veliko iskustvo, znanje i želju za napredovanjem trener Braslav Turić je pokazao u ovom klubu, gdje je uprava kluba prepoznala njegove kvalitete i svi zajedno napravili su respektabilan klub koji je postao uzor kako se stvara i radi uspješan sportski kolektiv. Ove sezone su to itekako pokazali i napravili povijesni rezultat. No, imali smo u hrvatskom prvenstvu dominaciju, pobijedili smo u sve 23 utakmice, dakle superiorno 23-0, isto tako u kupu 4 utakmice pobjeda, dolazak do finala regionalne lige, što je jedan sjajan i veliki uspjeh. I sve to treba uzeti u obzir s obzirom da smo mi na početku sezone ostali bez 4 igračice iz petorke, plus Ivu Todorić koja je na europskom prvenstvu ozlijedila skočni zlom. I mislim da je stvarno jedno veliko iznenađenje što smo mi napravili ove godine u hrvatskom prvenstvu. Pa iskreno prebojavali smo se na početku sezone kako će sve to skupa izgledati, stavili smo naglasak na hrvatsko prvenstvo i kup i mislili smo da u regionalnoj ligi jednostavno to neće ići tako kako je na kraju ispalo. Specifično nam je bilo što smo ove godine igrali svaki tjedan dvije utakmice, srijeda, subota. I kad smo vidjeli da nam rezultati kreću u smjeru koji mi želimo, hrvatsko prvenstvo smo sa najboljim igračicama, one su igrali samo praktički prvu četvrtinu. I to nam je išlo u prilog jer je ove godine u odnosu na prošlu godinu hrvatsko prvenstvo ipak bilo nešto slabije. Imali smo konkurenta Kvarnera, nešto manje Trešnjevku iz Zadra i eventualno Raguzu, tako da smo mogli bazirati formu na način da su nam primarne utakmice bile srijedom, dakle regionalna liga, a hrvatsko prvenstvo smo igrali subotom i praktički bi radili razliku u toj prvoj četvrtini i polovici druge četvrtine i onda su dobivale priliku igračice koje očekujemo u budućnosti da nanose klub, koje su u razvoju, koje manje participiraju u regionalnoj ligi. I to nam se pokazala uspješna formula i zato smo tako superiorno prošli kroz hrvatsko prvenstvo. Osim trenera, koji je glavni u sustavu rada ekipu, čini još nekoliko suradnika koji su itekako bitni za vrhunski rezultat.
A Željko Alatović radi dolje u mlađim dobnim kategorijama, on dovodi te igračice u klub. Ove godine nam je bila olakšana situacija što nam je bivša igračica, sada sportska direktorica Silva Šeda, bila ta koja nam je radila ove administrativne stvari jako dobro, a najveću pomoć je trener za fizičku pripremu, to je Neven Mada koji radi sjajnu pripremu i koji mislim da je za žensku košarku jedan od najboljih trenera po tom pitanju. Dakle, on nam je radio program teretane i radio nam je program trkački. Jednostavno, vi nakon tolikog broja utakmica dolazi do zamora, moramo se rekuperati. U pripremnom periodu se moramo normalno jako dobro pripremiti, onda tijekom sezone se moramo rekuperati. Tamo između Božića i Nove godine moramo napraviti mini pripreme i sve to skupa trebamo tempirati taj vrh forme za Final Four kupa. Pokazalo se Final Four regionalne lige i onda smo opet imali prostor rušenja forme za Final Four hrvatskog prvenstva i stvarno se pokazalo ove godine to više nego dobrim, dakle odličnim, sjajnim bi mogao reći. Pitali smo trenera Turića po čemu je njegov rad prepoznatljiv i koje su to metode u treniranju s kojim je postigao vrhunski rezultat sa svojom ekipom. Pa ja sam onog trenutka kad sam ušao u žensku košarku možda unio nešto više tog dijela obrambenog, dakle te agresivnosti, primijetio sam da cure mogu motorički pratiti te stvari, jednostavno nisam to prihvatio da treba raditi toliku razliku između ženske i muške košarke i primijetio sam da se može igrati agresivno, da se može raditi agresije oba smjera, da se može igrati ta tranzicija, da se ne mora to sve skupa bazirati previše na tim zonskim obranama. I to je malo pomalo i one su shvatile da imaju taj prostor, taj motorični dio i jednostavno nam je to davalo iz godine u godinu rezultate. Klub posebnu pozornost daje na rad s mlađim kategorijama, a za taj dio zadužen je gospodin Alatović koji nam je objasnio piramidu kluba kroz selekcije. Rad mlađih kategorija ženskog košarkaškog kluba Medvešćak je baziran na jednoj piramidi koja počinje sa radom u igraonicama, u osnovnim školama gdje se uključuju djeca drugi i treći razred osnovnih škola. Znači, baza Medvešćaka bazirana je na pet osnovnih škola. Osnovna škola Kajzerica, osnovna škola Savski Gaj, Trnsko, Vječeslav Holjevac i osnovna škola Dugave i Fran Galović. Znači, djeca u drugom i trećem razredu uz koordinaciju profesora Čede Majstorovića kroz igraonicu uče osnovne elemente kretanja i kroz nekakvu igru se uvode u samu košarku. Sljedeća faza to je selekcija osnovnih škola četvrtih, petih i šestih razreda koji se uključuju u natjecanje osnovnih škola na nivou grada Zagreba, nakon toga 7. i 8. razda. Evo, želim istaći nekakav kvalitet rada se ove godine ispoljio da je naša škola, osnovna škola Trnsko, prvak Hrvatske u natjecanjima za 7. i 8. razde na državnom prvenstvu u Poreču, dok je osnovna škola Kajzerica prvak države za učenice od 4. do 6. razreda. Nakon ovih selekcija formira se selekcija U12, odnosno selekcija sportskih škola koja se uključuje dalje u natjecanja na nivou grada Zagreba. Nakon toga ide selekcija mlađih kadetkinja, kadetkinja te juniorki, nakon toga seniorke. Mlađe kadetkinje kluba pokazale su ove godine veliku dominaciju u finalu državnog prvenstva i uvjerljivo pobijedile i osvojile titulu najbolje ekipe u svojoj kategoriji. Selekcija 2002. i mlađe je složila se jedna izuzetno dobra generacija u našem klubu. Te curice vrijedno su trenirale cijelu godinu, znači u prvom dijelu sezone kad nije bilo natjecanja mlađih kadetkinja, igrale su drugu kadetsku ligu grada Zagreba gdje su stjecale nekakva iskustva. Kroz ovu sezonu odigrale su 45 utakmica, što je velika stvar i što je prednost u odnosu na ostale ekipe iz Hrvatske koji nemaju nekakav sustav natjecanja. Znači, pored igranja utakmica, normalno tu je bilo vrijedno treniranje svakodnevno i jednostavno jedno zajedništvo
je iskazalo se sada kroz ovo neko natjecanje. Svoje impresije sa zadnjeg finala i osvojenog mlađeg kadetskog turnira rekla nam je Gabriela. Pa jučerašnja utakmica je bila dobro jako, bili smo borbene, sve cure su bile odlične. Naša Nikolina Vlašić je zasluženo dobila za najboljeg strijelca i za najbolju igračicu. Igrala je stvarno dobro. Kako si ti zadovoljna svojom igrom? Pa ja sam svojom i dobro je bilo. Mislim, moglo je biti bolje, ali... Jesi imala neki poseban zadatak koji si morala napraviti na utakmici? Pa nisam, jedino da odigram obranu dobro i to što sam probala, pa kako je bilo, bilo je. Anja i Marija igraju zajedno od juniorskih dana i osvojile su puno trofeja, a i danas igraju zajedno u seniorskoj ekipi. Nas dvije igramo od juniorskih dana zajedno. Počeli smo kod trenera Alatovića. Jako se inzistirala na tome da, odnosno dalo se puno u naš napredak i imali smo puno turnira i uvijek smo bili na finalima svih završnih turnira i osvajali smo uglavnom zlata. Sad u seniorkama se inzistira dosta na agresivnoj igri, pa onda radimo puno na kondiciji i na presingu preko cijelog terena. Htjela bih reći da smo već dugi niz godina zajedno i to se pogotovo vidi na našoj igri i na našem zajedništvu, da se družimo van terena i na terenu se vidi ta zapravo sloga cijela i da se boremo jedna za drugu i bacamo se za svaku loptu i to bi bilo otprilike to. Vrlo cijenjeno natjecanje u hrvatskoj ženskoj košarci je kup Ružice Meglaj Rimac. Ženski košarkaši klub Medveščak uvjerljivo je osvojio to natjecanje, a kapetanica Iva nam je rekla nešto više o tome. Iva je ovu sezonu postigla najviše trica u povijesti Međunarodne regionalne lige, ukupno 112. Jedan od nizu trofeja koje smo osvojili ove godine svakako kup Ružice Meglaj Rimac, naš drugi u nizu. Ove godine je sistem natjecanja u kupu bio malo promijenjen, tako da su sudjelovale 10 ekipa iz A1 lige i 10 iz A2 lige, tako da je bio sistem križanja, izvlačenje svak sa svakim. Znači mogli smo odmah u prvom kolu izvući finalista Kvarnera ili neku slabiju ekipu. U finalu smo susreli sa našim starim znancima, ekipom iz Kvarnera, to je bila naša ujedno i peta utakmica u sezoni. Mislim da je ta utakmica bila i daleko najzanimljivija, ujedno zbog toga što se radilo o igri za prvi trofej u sezoni. Nina Premasunac je jedna od najboljih igračica u klubu koja se pokazala i u regionalnoj ligi gdje je 5 puta proglašena najboljom igračicom kola. Nina nam je rekla kako je osvojeno prvenstvo Hrvatske. Ove godine mi smo u potpunosti apsolvirali sve ono što smo do sada radili. Osvojili smo prvenstvo, osvojili smo kup Hrvatske i došli smo druge u regionalnoj ligi. Ono što je dakle bilo ove godine, što je bilo pred kraj, to smo dakle osvojili prvenstvo u kojem smo pobijedili ekipu Zadra. Pobijedili smo ih dakle veoma s velikom razlikom. Sve skupa u tri utakmice pobijedili smo sa 98 koševa razlike, što dovoljno govori o našoj dominaciji u ovoj ligi. Rekla bih da smo odigrali bez pravog suparnika. Nažalost, kao što i znate, ekipa Kvarnera nije završila sezonu. Vjerujem da bi bilo puno zanimljivije natjecanje da je ekipa Kvarnera to odradila do kraja. Međutim, eto, čestitam ekipi Zadra na tome što su odigrali s nama finale. Sve skupa, žao mi je što nismo pružili malo zanimljivije finale, što gledatelji nisu mogli uživati u nekakvoj sportskoj neizvjesnosti, ali u svakom slučaju vjerujem da je i Zadar kao veliki grad košarke veoma sretan što je doživio takvu jednu epizodu nakon toliko godina rada i ulaganja. Veliki iskorak klub je napravio u regionalnoj ligi u kojoj su igračice iskusnije za još jedno kvalitetno prvenstvo te na kraju osvojile odlično drugo mjesto. Ostvarili smo na kraju plasman u finale, što mislim da niko nije očekivao od nas. Pogotovo na početku sezone gdje je regionalna liga trebala služiti u biti kao razvojna liga za mlađe igračice i koncentrirati se na domaće prvenstvo, no međutim vidjeli smo da možemo postići dobar rezultat, što smo na kraju i ostvarili plasmanom na Final Four regionalne lige i na kraju drugim mjestom.
Mislim da bi mogli bolje možda da smo bili kompletni. Eto. Što je značio nastup u regionalnoj ligi za vas i za klub općenito? Pa svakako da je to jedna dobra prilika nama za napredak, pogotovo nama starim curama, jer s obzirom na kvalitetu Hrvatske lige treba nam jačih utakmica što u regionalnoj ligi dobivamo. Igrali ste utakmicu svaki praktički treći dan, srijedom i subotom. Kako ste to podnijeli? Pa navikli smo u biti već na taj ritam kroz zadnje 3-4 godine, tako da nemamo poteškoća s tim. Imamo, izvršno smo kondicijski pripremljeni, tako da kroz sezonu samo rastemo. Znači, kondicioni trener je odlično odradio posao? Je, naš Neven je vrhunski stručnjak, tako da tom polju nema nikakvih problema. Ali imate nekakvu zgodu, nekakvu priču da nam ispričate? Pa evo, prošle godine to je možda ovako zanimljivo. Poveli smo 2-0 u finalu i već se spremala fešta, pripremili smo odlazak na Plitvice, već je sve bilo spremno, no međutim na kraju, kako to je bilo u sportu, korner je izjednačio na 2-2 i ništa od naših Plitvica, tako da to je ostala ovako jedna naša interna fora, da ništa unaprijed ne smijemo planirati. Uzorna mlada djevojka i sportašica Iva je pred diplomom na Ekonomskom fakultetu i ona je primjer kako se može uspješno igrati košarku i studirati. Uz to je članica Hrvatske ženske košarkaške reprezentacije. Sezonu smo završili sa skorom 23-0, što se tiče uključujući doigravanje i finale. Znači, svake godine Hrvatska liga je sve lošija i lošija, međutim mi stvarno dobrim radom, kako košarkaškim, tako i sa kondicijskim trenerom Nevenom Madom, stvarno dobro radimo i to se pokazalo na kraju sezone. Niste, kako smo rekli, niste imali ni jedan poraz. Očigledno da je psihološka i tjelesna priprema tokom cijele sezone bila na visokom nivou. Tako je, znači, kao što sam već spomenula, stvarno naporno radimo dva puta dnevno. Imali smo i ciklus kako je ono između Božića i Nove godine smo trenirali mini ciklus, tako i na početku sezone stvarno smo imali jako dobru pripremu i to je na kraju urodilo plodom. Regionalna liga, iskustvo igranja u regionalnoj ligi? Pa što se tiče regionalne, to su stvarno puno jače utakmice nego Hrvatska liga i stvarno to dobro dođe curama, kako nama starima, tako i mlađima za razvoj i za napredovanje. Kako ste vi zadovoljni sa svojom igrom? Pa uvijek se može bolje. Na kojoj poziciji igrate? Back shooter. Kako je šut bio tokom sezone, pogotovo na ovim zadnjim završnim utakmicama? Pa dobar, ali može uvijek biti bolje, kao što već rekla. Što treba raditi na treningu da bi popravili? Pa, puno bolje, puno još više i jače trenirati. Kako je trener zadovoljan? Pa, trener je zadovoljan, ali rekao je da iduće sezone moramo stepencu više otići. Vi s njim? I ja sam zadovoljna što se tiče trenera. Vidi se po rezultatima da ste zaista jedna homogena ekipa. Što ste pokazali svojim vrhunskim rezultatima na kraju sezone? Pa tako je, stvarno vlada jedna odlična atmosfera unutar ekipe. Super smo ekipa i van terena, što je možda i još bitnije. Cure, nažalost, možda će nas neke napustiti ove sezone, otići vani igrati, ali uvijek ostaje neki kostur ekipe tu u Zagrebu i tako da stvarno je super. I što se tiče i uprave i trenera i svega, klub je stvarno super organiziran, super funkcioniramo, zato i dolaze ovakvi rezultati. Mlađe kadetkinje, pobjednice su ovogodišnjeg prvenstva Hrvatske, pobjeda Medveščaka u ovoj uzrasnoj kategoriji potvrda je uspješnog rada s mlađim dobnim uzrastima trenera Željka Latovića i Čede Majstorovića, poznate Medveščakove škole s najmlađima. Nikolina je proglašena najboljim strijelcem i igračicom završnog turnira. U finalu smo započeli dobru utakmicu. Prijašnjih utakmica nismo doskakali, svi su nas pretrčavali, ali smo se mi potrudili, smo stvarno željeli osvojiti ovaj turnir. Trčali smo, nismo im dali kontre, skakali smo za svaku loptu ko da je zadnja i trudili smo se najviše što smo mogli. Ti si imala veliki obol u toj pobjedi, proglašena si najboljom igračicom i najboljim strelcem. Da, ne bi uspjela bez svojih igračica, jer tu su bili asistencije i sve. Malo analiziraj sebe i svoju igru, u čemu si najbolja, koje su to tvoje karakteristike, po čemu si specifična i što još moraš raditi da bi bila bolja? Pa specifično idu mi prodori, volim, mogu prodoriti sve finte,
Ali šut nekad ne ide, najčešće ne ide. Na tome još moram... Ali jučer se pokazalo da ide, pošto si najbolji strelac bila. Da, jučer je pokazalo i to mi je bilo jako drago, jer to je najbolja nagrada koju igrač može dobiti za... Pitali smo predsjednika kluba koji su planovi u budućem periodu. Klub sljedećih sigurno 3 godine će dalje, mogu sad potpisati, biti prvak. Zbog čega? Zbog toga što igračice koje prerastu u klub prošle godine su prerasle, rećemo, Tikvić i Begić. One igraju sada u evropskim državama, drugima. Sadašnje igračice, kao što je Ružica Đankić i Nina Premasunec, koje su bile glavne vodilje našeg prošlogodišnjeg takmičenja, one će isto otići iz kluba i mi smo sretni, naročito sam ja sretan, što te djevojke odlaze i što će moći i nešto si zaraditi, jer veliko žrtvovanje imaju, a kod nas su jako mala primanja da bi sebi obezbedile budućnost u životu. Znači, ja sam sretan što one odlaze u velike klubove i što će tamo zaraditi, a mjesto njih već imamo 4 do 5 seniorki koji će pomaknuti se na njihova mjesta i druge godine sigurno osvojiti državno prvenstvo. Svi oni koji žele trenirati košarku u ženskom košarkaškom klubu Medveščak, gdje se mogu javiti? Vrata našeg kluba otvorena su za svu djecu. Sjedište našeg kluba je na Zagrebačkom velesajmu u paviljonu 25. Znači, klub je otvoren od 8 ujutro do 10 sati na večer i mi koristim priliku da pozovem roditelje i djecu koji su zainteresirani se slobodno jave u naš klub, tako da smo mi omogućili svim svoj djeci, bez obzira i na predispozicije i sve, u nekakvoj osnovnoj širokoj bazi da se mogu baviti nekakvim sportom. Mi smo jedan od rijetkih klubova koji ne naplaćuje nikakvu članarinu. Znači, klub nije baziran na financijskoj nekakvoj, recimo, osnovi da mi naplaćujemo članarinu djece. Znači, to ponosno, znači, sad ističem što je dosta rijetko, znači, ne naplaćujemo od djece nikakve članarine i teret natjecanja nikada nismo pokušavali prebaciti, recimo, na nekakve roditelje, po čemu smo, ja mislim, sada iznimka što se tiče u Hrvatskoj. Čestitamo ženskom košarkaškom klubu Medveščak na odličnim rezultatima koje su postigli, velikom trudu i zalaganju na uključivanju mladih u sport i koji uče prve košarkaške korake, te želimo još puno osvojenih trofeja kako na domaćim natjecanjima, tako i na međunarodnim.